Evo šta morate uraditi za vrijeme mladog mjeseca kako bi poboljšali vaš život, ostvarili neke želje i postigli neke ciljeve. Zapišite svoje želje, snove i namjere. Budite što precizniji. Pročitajte svoj popis naglas. Možete izaći vani ili možete upaliti svijeću ako ste u prostoriji. Zahvaljujte svemiru ili odabranoj posvećenosti za slušanje vaše istine. Čitajte to često do punog mjeseca. Prvi mladi mjesec u 2023. godini očekuje nas 21. januara u znaku Vodolije. Astrolozi ističu da je to dobro vrijeme za postavljanje namjera i razmatranje svega što biste htjeli približiti sebi. Postavljanje namjera i stvaranje ciljeva može pomoći u promjeni vašeg života. Iako ovaj mladi mjesec u Vodoliji donosi svježu energiju i pomoći će u raščišćavanju paučine iz prošlosti, potrebno je krenuti s razvijenom sviješću, biti nježan prema sebi i ne stvarati toliki pritisak na sebe na kraju. Tek smo izašli s mračnog i dugog puta. Trebamo biti strpljivi i pažljivo koračati prema cilju. Zapišite sebi ove rečenice i ponavljajte uz svoje već napisane želje, snove ili ciljeve, sve do punog mjeseca. A evo koje su to rečenice. Otpuštam ono što nije moje. Otpuštam sve prepreke na mom putu. Otpuštam ograničavajuća uvjerenja. Otpuštam sve strahove i sumnje. Otpuštam one odnose koji više ne služe mom višem dobru. Otpuštam bol i patnju. Otpuštam sve ono što više nije u skladu s mojim najvišim ja za moje najveće dobro. Idući mladi mjesec biti će 20. februara 2023. godine.